Materska osnovna škola. Nije bilo ove konstrukcije i onda tu dvorane. Ali škola je bila ovako. Dakle, to je škola koju sam pohađao. Matijska osnovna škola. Tu je bila moja razrednica. Pa ne zamjeram nikome ništa. Nisam mene baš mogli odvoljiti. Bio sam dosta nemiran, dosta živahan, dosta neposložen. Tako da ono, ali profesorica Rajna iz Hrvatskog ostala mi je u jako, jako dobrom sjećanju i baš sam ono sretan da mi je takva osoba bila profesorica. U školi me nisu baš voljeli, bio sam malen, rahitičan, ružan i ono, šta ja znam, nikakav, ne baš previše pametan. Tako da, Salezijanska klasična gimnazija, nalazim se u dvorištu Salezijanaca. 98. godine sam maturirao i potom upisao teologiju i neizmjerno sam zahvalan riječkim Salezijancima, posebice mom razredniku Domareku Ivankoviću i ravnatelju Doniki Tunjiću što su me sačuvali u godinama mladenačkih izazova, ja bih rekao i ludilo u mom slučaju i svašta nečega, i stvarno su Salezijanci djelovali na mene i po primjeru Don Boska pokazali da u stvari od nikoga ne treba odustati i da je Bog taj koji ljubi svakog čovjeka bez obzira na njegovu malenost. A upravo u tim godinama mladenačkog ono, mene su Salezijanci sačuvali. Sam završio Salezijansku klasičnu gimnaziju, onda mi je moj prijatelj Ivor Jurin pomogao, pa me zaposlio na Mirni 1, Mirni 2, tamo smo radili cijelo ljeto kao ribari i moram priznati jedno od mojih traumatičnih iskustava u životu, ali me puno toga naučilo o žrtvi, o predanju, o povjerenju. I ono, znate šta, odete u neke čudne vode, Kapo, Crnogorac, kuhar, Srbin, 6-7 nacija na brodu, ti mulac od 18 godina, radiš ko pas, crnčiš, i ono, Boga moliš kad te uvali, uvati nevera, da baš to, da te ne uvali u neke baš teške teškoće. Tako da, svašta sam radio. Radio sam i na građevini, i keramiku, i lijepio, i šljako, i nosio, i u pizzeriji, i konobario, i baš ono, svašta sam prošao u svom životu. 13 godina sam vjeroučitelj u prvoj Sušačkoj hrvatskoj gimnaziji u Rijeci. To je ova tu ljepotica s moje lijeve strane. Mogu slobodno reći, ono, zaljubio sam u tu školu. Svoje najbolje godine života, evo, tu sam utkao. U radu s mladim ljudima i ono, zaljubljen sam u svoj gimnazijalci, jako puno mi znače ti učenici i znam se šaliti ono kao što nema pojma, Nutella ide na palačinku, tako ono, tako oni ulaze u moj život i baš ono sam Bogu neizmjerno zahvalan što mi je dao priliku raditi uopće ovdje u gimnaziji, odnosno mom nadbiskupu Ivanu Demčiću. A ja sam u stvari prije 13 godina bio protiv toga i nikako nisam htio doći ovdje u školu i rekao sam ono, neću ja tu, Bakar me pošalje, htio sam ići u pomorsku školu, Bakar onu tamo s mangupima, ali nadbiskup je rekao, nešto, ja sam nadbiskup tu i ti još lijepo u Sušačku gimnaziju, tamo što iće, ja gledam, koja gimnazija čovječe, šta ću među štrebere. Ali evo, kad sam došao, onda sam skužio, to je najveća gimnazija u regiji, imamo gotovo 700 učenika, po 6 razreda upisujemo svake godine, tu sam treću generaciju razrednik. Hvala ravnateljici Juditi Franko što mi svih ovih godina ne reže krila, hvala mojim divnim kolegama koji me okružuju i baš sam presretan što radim ovdje u prvoj Sušačkoj hrvatskoj gimnaziji. Probat ćemo da li ovo radi. Počeo sam igrat košarku prije 23 godine u košarkaškom klubu Kastav i prvi trener mi je bio Zehrit Karić.
I onda je Zeko jednog dana došao, bilo nas je desetak, i rekao je: Marine, ti imaš obje lijeve noge i te jedino Bog dragi može pomoći da igraš košarku. Pa sad neko će reći, nisam puno natrenovao, imam 35 godina, igram drugu ligu, ali išao sam za srcem, slijedio sam svoje srce, trenirao sam tada svaki dan, neizmjerno sam zahvalan Zeki na svemu što je prenio na mene i poslije svojim trenerima Eugenu Točiniću, Branimiru Paviću i danas Miranu Lipovšćaku. I mislim da sam primjer da i u zrelim godinama, da ne kažem ono, zrelim godinama ćemo reći, da čovjek može uživati u sportu sa svojim dobrim prijateljima. Prije sam vam ih snimao pa ste ih vidjeli i mislim da je to jedna posebna priča ovdje u Kastu. I ne želim da se olako odričete svojih snova, svoje sreće, svog zadovoljstva, zato jer možda niste u nečemu top. Mislim da je ljepota u svom srcu, zadovoljstvo i sreća da ne ovisi da li sad igraš, nemam pojma, neke baš ono igre, jer ne igramo radi novaca, nego prvenstveno igramo iz ljubavi. I kad igramo iz ljubavi, onda smo sretni, evo ga, igramo basket u svom Kastu i to nas čini radosnima. To je to. To je smisao. Nas promašaj ono da padamo na dno, no u stvari promašaj nam pomažu da očvrsnemo, da postajemo jači. I svi ti naši promašaj na poteve, na primjer, nas uče da ne treba odustati i da uspije onaj koji ne odustane. Danas ću vam otkriti formulu, recept, i ako budete se pridržavali te formule... uspjet ćete u životu. Dragi ljudi, na kraju ovog videa želim vam svima zaželjeti obilje Božjeg blagoslova. Želim vam svima zaželjeti, dragi ljudi, na kraju ovog videa. Pozdrav, dragi ljudi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dragi ljudi, nalaze se na Kantridi, ispod mene je drevni stadion. Evo ga, dragi ljudi, Bazilika Svetog Stjepana, predivna bazilika. Ono, ne vežu me neke lijepe uspomene za osnovnu školu, ali evo ga. Bogu hvala da se nije pitalo on, pa i tu neke, šta će biti sa mnom, nego da je život u našim rukama i da od njega radimo mi sami svoje priče. Ja vjerujem da i u tim najtamnijim noćima duše i čovječanstva možemo, ako to želimo, pokazati svoju pravu narav i možemo biti ljudi jedni prema drugima. Mislim da bez Marina ta akcija ne bi tako dobro zaživjela, jer on tom svojom energijom vuče veliki, veliki, veliki broj ljudi, mladih iz škole, ali i mladih i starih iz armade. Tada kao klinac, jer su svi moji stari dečki iz grupe otišli braniti domovinu. Znate ono što je najbolje kod mene, ako se mogu tako izraziti? Stvarno sam svjestan da sam bez Boga ništa
i stvarno sam svjestan da sam bez Boga prašina i stvarno sam svjestan i duboko vjerujem da sve ovo što mi se događa u mom životu i što radim je baš ono zato jer sam sebe potpuno predao Gospodinu, malen i jadan, ali svjestan da je Bog snaga moja i da dok god budem svjestan te dimenzije, da Bog radi, da Bog djeluje u mom životu, da sam ta glina koju On mijesi, da će se moći dogoditi veličanstvene stvari. I ne znam, oni koji me bolje poznaju od mojih susjeda do škole, zato nikad nikome ništa ne zamjeram, ni svojim profesorima u osnovnoj školi, ma ko je mogao od njih misliti, pa u mene vam nitko ne bi 5 lipa stavio, 50 lipa i ono, kladio se, nešto će napraviti ovaj dečko iz svog života. I to je u stvari veličanstveno. I zato gledam ono, ja danas toliko poznajem ljudi, prijatelji sa hrvatskim biskupima, hvala biskupima na svoj potpori, sa hrvatskim predsjednicima, pa i sa sadašnjom predsjednicom Kolindom, sa svojim hrvatskim braniteljima, s armadom, sa momcima ono koji su, ne znam, i lijevo i desno, jer ne želim gledati ljude nego na takav način stavljati u neke kutije, dijeliti, nego ono, jesi li dobar čovjek ili nisi li dobar čovjek. I Bogu sam zahvalan i na svojim prijateljstvima sa imamom Hajrudinom i Kanovićem, sa pastorom Grljom, sa svim drugim pastorima, sa svojim prijateljima, sa svojim poznanicima, ono, Bogu sam zahvalan baš ono na svoj dobroti. Sjetim se, ne znam, ono, sebe koji ono imao je od doktorice strogo zabranjeno bavljanje sportom, a ja uživam u svojoj košarci u 39. godini, ronim na dah, penjem se po planinama i baš sam, evo, Bogu zahvalan na obilnoj dobroti koju mi je iskaza kroz moja prijateljstva, kroz moja putovanja, kroz sve ono što mi se događa u životu, a najviše sam mu zahvalan koji na katoličkim skautima, nevjerojatne činjenice da ono iz male župe, srdoča Svetog križa iz Rijeke, ono, imali neko dobro iz Rijeke, a evo ima sigurno puno dobroga, Bogu hvala, da smo se proširili u 10 biskupija, da rastemo na slavu Boga, naše crkve i predivne nam domovine Hrvatske. Mislim da je dobro da o nekim stvarima nisam slušao savjete, jer da sam slušao savjete oni koji su mislili gdje ću ja završiti, definitivno ne bi danas bio ovdje gdje jesam. Zato živite svoje snove, idite za svojim snovima i ostanite vjerni Isusu Kristu. To je najljepše što možete napraviti u ovom životu. Hvala Bogu što mi je omogućio predivnu obitelj, moju Danijelu i moje klince. Oni su mi stvarno snaga, utočište i sve su moje. Hvala vam što me pratite. Nadam se da mi je bio zanimljiv ovaj video u kojem sam vam predstavio sebe onako kakav ja jesam. Sve nekako mogli bismo reći od A do Ž ili ok, gotovo od A do Ž. Subscribeajte se na moj kanal, kliknite subscribe, pretplatite se, puno mi to znači. Pupi, budi dobar na videu si, ono, moraš biti dobar pas da budeš, da. I šta vam reći, držite se, ne dajte se, idite za snovima, slijedite svoje srce i Bog vas blagoslovio. Pupi, maši, ajde, maši, bit ćemo dobri, maši, ništa, okej.